Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji, radio postaje Marija. Srdačno i ljubavno vas sve pozdravljam. Zahvaljujem Gospodinu da smo već, evo, 23. put zajedno. Zazivam Boži blagoslov na sve vas i molim Gospodina da bude s nama. Kao i uvijek, pomolimo se. Vječni Oče, svemogući Bože, stvoritelj neba i zemlje, hvalimo te, slavimo tvoje sveto ime. Predate sada želimo staviti sve obitelji diljem svijeta, sve kršćanske katoličke obitelji i obitelji oni koji sada zajedno s nama mole i s kojima smo povezani po vjeri u zajedništvu s tobom. Želimo te slaviti, zahvaliti za naš dom, za naše obitelji, za djecu, za blagoslov, za sakrament koji su nekoć primili u tvojoj nazočnosti. Puni vjere i pouzdanja, želimo položiti u tvoje presveto srce Isuse svaku pojedinu obitelj. Ti si rekao, što je Bog sjedinio, neka čovjek ne rastavlja. Blagoslovi naše obitelji, sve obitelji diljem svijeta. Usredno te žarko molimo da snagom svoje milosti i snagom svoje otkupiteljske krvi očistiš i opereš svaku obitelj od svakoga zla i grijeha. Ti znaš koliko satana napastuje obitelji, mnoge zamke prijete kršćanskim obiteljima. Danas posebice posvećujemo svaki dom i svaku obitelj tvome presvetom srcu, božanski spasitelju i bezgrešnom srcu tvoje majke Marije. Potrebno nam je tvoje oproštenje, Gospodine, za našu suodgovornost zbog pomanjkanja mira i ljubavi, razumijevanja i zajedništva u našoj obitelji. Oprosti nam svaku agresivnost, uvredu, laž i sve nedostatke. Gospodine, oprosti nam svaku sebičnost, svako poniženje, što smo ga jedni drugima nanijeli. Oprosti nam pomanjkanje spremnosti za razgovor, oprosti nam zatvaranje u sebe i gajanje pritajne mržnje i srdbe protiv naših supružnika i protiv naše djece. Oprosti nam, Gospodine, sve. Oprosti nam, što smo puni sržbe i nasilja reagirali protiv oni koje se nam darovao da zajedno s njima živimo kao obitelj. Oprosti nam, Gospodine, svaku ranodušnost i hladnoću u međusobnom ophođenju. Oprosti nam zbog stanja kojim smo naše rođake naveli da sagreše protiv tebe i protiv nas. Oprosti nam, Gospodine, što smo puni možda sržbe i ljutnje huli na tebe, te i druge navodili na to. Oprosti nam, Gospodine, oprosti jer to možda će hoćeš. Za sve grijehe, sve svoje grijehe sada stavljamo pred tebe, kajemo se zbog njih i molimo za oproštenje. Gospodine Isuse Kriste, smiluj nam se, prihvaćamo veliki dar tvoje otkupiteljske krvi. Molimo te da snaga tvoje krvi postane djelotvorna u našim domovima i u našim obiteljima. Neka nas očisti i oslobodi od svake zarobljenosti grijeha. Također te molimo da tvoja krv zatvori svaku pukotinu koju smo stvorili dopustivši zlomu, da djeluje u nama i u članovima naše obitelji. Gospodine, blagoslovi svakog člana naše obitelji. Hvalimo te, slavimo i zahvaljujemo za život svakog pojedinca. Neka naša srca budu taknuta Duhom Svetim. Neka se otvore naše duhovne oči kako bismo spoznali dobre osobine, oni koji se odredio da budu dio našega života. Osposobi nas da im možemo opraštati tvojim oproštenjem i ljubiti i tvojom ljubavlju. Gospodine Isuse Kriste, mi znamo da imaš moć obnoviti svako stvorenje. Stoga te molimo da nas ozdraviš snagom svoje mišice, naše biće i svakog člana naše obitelji. Ozdravi naše međusobne odnose, učini sve novo jer stoji pisano. Dakle, ako je tko u Kristu, on je novi stvor, staro je nestalo, novo je, evo gle, nastalo. Sveti Oče, hvalimo te i slavimo i posvećujemo ti naše živote, naše domove, naše obitelji. U ime Isusova i po zagovoru blažne djevice Marije, majke mira, majke Božije i naše majke. Neka sve bude onako kako Bog hoće i želi. Amen.
ljubavi ne bi imao, bio bi njen što ječi il cimbal što zveči. Kad bih imao dar proročki i znao sve tajne, a ljubavi ne bih imao, bio bih ništa ja. Ljubav nije okola, ljubav sve ispričava. Ljubav nije zavidna, ljubav vjerna, dobro skriva. Kao dijete, kada postaš odrastao čovjek, odbaci ono djetinje. Sada ostaje vjera, ufanje i ljubav, al najveća među njima je ljubav. Iskrena Božja ljubav. Ljubav mi je okola, ljubav sve ispričava. Ljubav mi je zavidna, ljubav vjerna, dobro skriva. Ljubav mi je okola, dobro spiva. Ljubav, to je Bog. Katarina je imala težak patnički život. Dugo je bolovala od skleroze multiplex. Bolovi su bili tako jaki da ih je jedva mogla izdržati. S velikom mukom uspjevala napraviti nekoliko koraka. U nogama i rukama više nije imala snage. Bila je gotovo nepokretna i stalno u kolicima. Kad je čula za Međugorje i sve ono što se ondje događa, poželjela je naći se na to milosno mjesto. Čiju je ispunila žarku želju. Čim je stigla u Međugorje, ponijeli su hodočasnici je na brdo ukazane križevac. Svakog dana bila je na vrijeme u crkvi.
Bio je petak 1987. godine, Gospodnje. Kao uvijek crkva je bila dubkom puna. Ona kao ponizna i pobožna gospođa, usvjedočena vjernica, priznaje da nikada nije tako žarko predano molila kao toga dana. Na srcu je bila cijela obitelj koja se nalazila u velikoj nevolji. Zato je došla međugorskoj gospi. Sin se spleo s nekom djevojkom koja je očekivala dijete. Budući da je to dijete došlo nepriviđeno, odlučili su ga pobaciti, ubiti. To je majci zadavalo velike boli. Ona je ustrajno molila da se to ne dogodi, jer dijete nije ništa krivo. Muž je bolovao nezlječive bolesti raka i po mišljenju riječnika nije bilo nade za ozdravljenje. Katarina, potpuno predana volji Božoj, čvrstom vjerom i pouzdanjem u Boga, ovako je molila. Draga Gospe, kraljice mira, došla sam u ovo mjesto gdje se ti ukazuješ. Molim te, pomozi mi moj teški križ nositi. Želim volju Božju prihvatiti i potpuno izvršiti. Masa obitelj nalazi u teškom i bezizglednom stanju. Vjerujem da je Bogu sve moguće i da On onima koji ga ljube i koji njegovu volju traže i po njoj žive, sve okreće na dobro. Gospe, kraljice mira, moli sa mnom da volja Božja bude s mojim sinom i njegovom prijateljicom. Neka Bog bude s mojim mužem i neka ga blagoslovi. Neka njegova sveta volja bude sa mnom i s mojom bolešću. Neočekivano iznenada događa se veliko čudo. Katarina je potpuno ozdravila, sama se podigla iz kolica slaveći i hvaleći dobroga Spasitelja. Istog dana navečer pošla je na križevac i zahvalila Isusu što je na zagovor Marijin ozdravio. Kad se nakon tjedan dana vratila kući, posjetio je sin i rekao je: mama, mi smo dugo, dugo razmišljali, odlučili smo prihvatiti dijete koje je na putu. Svjesni smo da ne možemo više živjeti u grijehu. Prije nego što se rodi, vjenčat ćemo se u crkvi, želimo da Bog blagoslovi naše zajedništvo. I muž je priopćio svojoj dragoj gospođi radosnu vijest. Liječnici me želi još jednom operirati. Kad su me otvorili, vjerili su se da opakoj bolesti nema ni traga. Ostali su bez riječi. Priznali su mi da sam potpuno zdrav i da se dogodilo veliko čudo. Sjeti se kako si ti prije 2 mjeseca čula kako su govorili da neću dugo živjeti. Ti si im spontano odgovorila da poznaješ drugog liječnika koji liječi sve bolesti. Mislila si na našeg Spasitelja Isusa. Ovo se čudo dogodilo istog dana kada je Katarina u Međugorju čudesno ozdravila. Čudesa koja se dogodila u obitelji dokazu da je u Međugorju Bog na djelu. Čvrsta vjera po moćnom zagovoru kraljice mira dovodi do obraćenja i do čudesa. Poslušam jedan glazbeni prijedlog i razmišljam što smo čuli. Ali ovo njihov je čas.
stare kasne, ni prstovu rodu opraštali nismo. Čudili se moćni kako nude basne, promijenite čud, vladanje i sud, napadani pismo. Promijenite čud, vladanje i sud, napadani pismo. A sve zamijeno nekom, čini mi se od vode njega baš. Izvučit će se teško, nije kriv, a logo njihov je čar. Noćnog vira šutlji on još tiši poljubac i juda. Namignu mi Isus ispod svog šešira i popine noć, moralo je proć, Bog zna što i kuda. I popine noć, moralo je proć, Bog zna što i kuda. Jer sve zamjereno neko, čini mi se od vode njega daš. Izlučit će se teško, nije krim, a logo njihov je čar. Galileju dragu, šebo je duhane, karce u ruci. Ostavit bih htio pokoljenjim sagu, oceane proć, usidriti broj u svojoj luci. Oceane proć, usidriti broj u svojoj luci. A sve dan je opet netko, čini mi se od vode tebe baš. Izlučit ćeš se teško, nisi kriv, al ovo njihov je čas. Poštovani slušatelji, danas želimo moliti za zdravlje duše i tijela. Prije same molitve postanimo svjesni Božje nazočnosti. Povjerujemo čvrsto u Isusa Krista. Otrimo mu sve svoje rane i u povjerenju predajmo mu sve posve. Recimo, Isuse, ako hoćeš, možeš me ozdraviti i u duši na tijelu. Isuse, pogledaj na me i smiluj mi se. Iscijeli me. Isuse Kriste, čvrsto vjerujemo, u tebe ufamo se, ljubimo te iznad svega. Slavimo te, hvalimo i zahvalijemo ti na svemu. Ti si za nas jedini put, jedina istina i najistinski pravi život. Ti si živi kruh koji je s neba sišao, punina života, radost i sreća. Ti si uskrsnuće i život, zdravlje bolesni, naša sreća i naš spas. Znamo da voliš bolesne i grešne, pa mi smo manje više svi bolesni i grešni. Znamo da si moćan, da sve možeš što god zažališ. Ti si najbolji božanski liječnik koji nam može pomoći i koji liječi sve bolesti. Molimo te, blagoslovi nas, blagoslovi ovo mjesto i ovaj prostor. Osposobi nas za molitvu.
svom krvlju operi nas od svih grijeha, oslobodi nas od straha i ukloni od nas sve što nam stoji na putu do tebe. Položi svoju božansku ruku na sve nas i daruj nam milost da te iskusimo kao svoga spasitelja i otkupitelja. Pomozi nam da sebe vidimo onako kako nas ti vidiš. Isuse, ti si isti jučer, danas i uvijeke. Imaš istu moć danas kao i nekoć. Smiluj nam se i poslušaj ovaj naš vapaj. Isuse, želimo biti samo s tobom, jer ti si nam najvažniji u životu. Tebi se potpuno predajemo, vodi nas kuda hoćeš. Samo te jedno molimo, dopusti nam kako bi osjetili i iskusili tvoju neizmjernu ljubav i blizinu. Oslobodi nas od svakog straha, tjeskobe, svake sumnje, nepovjerenja. Ti najbolje poznaješ sve korijene naših muka, nevolja i problema. Ukloni sve što nam stoji na putu do tebe. Isuse Kriste, predajmo ti se potpuno. Predajmo ti svoje boli, patnje i rane. Poznaješ bolest od koji bolujemo, što smo se do sada proživjeli i što nas u životu snalazi. Znamo dobro da imaš vlast i moć pomoći nam. Vjerujemo da je tebi sve moguće. Ti liječiš dušu, tijelo i psihu. Isuse, čini od nas ono što želiš. Mi ti dopuštamo to. Mario, Majko Božja, Kraljice mira, molimo te, zagovara nas svojim majčinskim moćnim zagovorom. Blagoslovi nas i pomozi nam. Svi anđeli, sveci Božji, molite za nas i s nama. Ti si se obećao nam poslati Duha Svetoga, koji će nas u svemu poučavati. Dođi, Duše Sveti, i ispuni nas svojom snagom. Dođi, pouči nas. Dođi, rasvijetli nas. Isuse, neka snaga Tvoga Duha djeluje u nama i u crkvi i neka stvara sve novo. Isuse, u ovom te trenutku donosimo svoju prošlost. Sve Tebi predajmo od trenutka svoga začeća. Ti znaš što je nama ostalo loše od naših roditelja, pradedova i prabaka. Izliječi sve to, molimo te. Zahvaljujemo ti za svoju majku, za svoga oca. Mi im opraštamo. Molimo i tebe da im oprostiš svaki najmanji propust u njihovoj ljubavi prema nama. Spasi i dovedi u raj da se mognu radovati s tobom. Isus, imajući potpuno povjerenje i pouzdanje u tebe, svoga spasitelja i Boga, predajemo ti svoju budućnost. Ne znamo što nas sve u životu čeka, ali znamo da ti znaš. Tebe žarko molimo, ti nas vodi, ti nam pomozi. U ovom trenutku donosimo ti svoju sadašnjost. Neka nas samo tebi pripada. Predajemo ti svoju dušu, duh i tijelo, svoj razum i volju, krv i srce, osjećaje sve duševne moći. Primi naš rad i odmor, uspjehe i neuspjehe, planove i opravdane želje, navike i sve ovisnosti. Primi i sliši naše molitve i sve dobre nakane. I sve tebi predajemo svoje grijehe od djetinjstva sve do ovog trenutka. Žao nam je što smo toliko puta sagriješili i svoga Boga uvrijedili. Znaš da smo slabi i griješni. Iskreno se kajemo za svaki svoj grijeh. Znamo da si dobar i milosrdan i da ćeš nam sve oprostiti. Isuse Kriste, sad ovdje pred tobom odričemo se svakog grijeha, svake loše misli, riječi, djela. Odričemo se svake nevjere, kletve, nemorala, neprijateljstava. Odričemo se vraćanja magije, straha. Isuse, hvala ti što čuješ ovu našu molitvu. Hvala ti što nas vodiš, što nam želiš pomoći. Hvala ti što nas primaš upravo ovakve kakvi jesmo. Hvala ti što znaš da želimo biti drugčiji. Isuse, snagom tvoje milosti prihvaćamo život i zahvaljujemo Bogu na svakome daru.
molimo te za oproštenje što uvijek nismo prihvaćali život i ono što nam je život donosio, onako kako ti želiš. Srdili smo se, bunili, bili smo zavidni, ljubomorni. Ne želimo više takvi biti. Isuse, pomozi nam. Jer mi znamo da nas srdžba, ljutnja, ljubomora ne usrećuje, nego da pravo da nas ona raspožuje, da nam smeta. U ovom trenutku prihvaćamo sebe onakvima kakvi jesmo u istinu. Opraštamo sebi sve što nismo do sada mogli oprostiti. Znaš da smo imali teški i mučni životni prilika. Sve si nam ti oprostio, zato i sada sebi opraštamo. Želimo sada živjeti u svjetlu vjere i ozračju tvoje milosti. Ovom prigodom opraštamo svima koji su nas bilo kada povrijedili, bilo svjesno ili nesvjesno. Oprosti im i ti, Isuse. Milosrdni, dobri Isuse, molimo te, pomozi našoj slaboj vjeri, izliječi našu mlaku vjeru, obnovi većaj našu vjeru, daj nam neograničeno pouzdanje i povjerenje u tebe, daruj nam onu onakvu vjeru kako si tražio svojih suvremenika. Ojačaj čvrsti našu nadu, daj da se možemo nadati da ćeš svaku nevolju okrenuti na dobro. Rasplanstaj oganj svoje božanske ljubavi u nama, prema sebi, prema svome Ocu i Duhu Svetome, te prema braći ljudima. Hvala ti se što si naše grijehe, bolesti, patnje na sebe uzeo. Izmirio si nas s Bogom, te smo tako čudesno otkupljeni, spašeni tvojim presvetnim ranama. Ti nas i danas snagu milosti koju si nam zaslužio svojim ranama liječiš i ozdravljaš. Velika ti hvala za to, Isuse. Živom vjerom i potpunim pouzdanjem molimo te, Isuse. Svojom presvetom krvi očisti nas od svakog grijeha. Ukloni od nas svaki nedostatak. Sve ono što nam smeta i što nas od tebe dijeli. Molimo te, oslobodi nas svake grešne ovisnosti, svakoga prokletstva. Oslobodi nas svake spolne ovisnosti od demonskih utjecaja i okova. Oslobodi nas od magije, čarobnjačkih čina, gledanja u karte, čitanja dlana, čitanja horoskopa, praznovjerja. Oslobodi nas od svakog tijela poklonstva, svakog loše kućeca, srdžbe. Oslobodi nas od razne opterećenja manje ili veće vrijednosti. Oslobodi nas od napasti da druge korimo i od drugima zlo govorimo. Oslobodi nas prekomjernog uživanja alkohola i svake druge ovisnosti. Oslobodi nas i izliječi od svake grešne navike. Hvala ti što to možeš i što to činiš. A sada jedna mala stanka. Poslušajmo jednu pjesmu. Čuvaj tu
volim, dok srce više volim. Pjevam i molim, dok srce više volim. Pjevam i molim, dok srce više. Isuse, ti si moj brat i moj Bog i gospodar. Ti si moj najbolji liječnik. Ti si onaj koji me nikada neće znevjeriti. Uvijek pomažeš. Hvala ti što si tako doba strpljiv, milosrdan i blag. U živoj vjeri, potpunom pouzdanju, utječemo ti se, dobri Isuse, i molimo te, položi svoju božansku ruku na nas i liječi skršena srca naš. Položi svoju svetu ruku na svaku ranu koja nas peče i boli. Reci samo jednu riječ i svaka će rana zacijeliti. Dostatna je samo jedna riječ. Ti si Bog koji može sve. Izliječi, gospodine Isuse, moje bolesno tijelo. Izliječi svako bolesno mjesto na mome ispaćenom tijelu. Po svom svetom križu, po svojoj presvetoj krvi, koju si za nas prolio i snagom svojih sveti rana, ozdravi, izliječi našu dušu, našu psihu i naš duh. Zbog trnove krune i boli koje si pretrpio, izliječi svaku bolest glave, mozga, kralježnice, živaca. Stavi svoju božansku ruku na nas, izliječi svojim božanskim svjetlom i snagom svaki tumor, svaku neizlječivu bolest. Neka sve stanice moga bića budu kakve mi je Bog početku darovao. Dodijeni svojim prstima moje uši i otvori ih da mogu tebe čuti, prihvatiti, tvoju riječ živjeti. Zbog svojih rana na rukama i nogama, te boli koje si pretrpio, uzmi od nas sve bolesti zlobova, mišića, tetiva, kostiju. Isuse, reci samo jednu riječ i svi moji bolesni udovi dobit će novu snagu. Puži svoju ruku i dotakni svako bolesno mjesto moje kože. Daj da budem čist i zdrav. Neka nas voda koja je potekla iz tog boka očisti i obnovi. Neka postane blagoslov. Ojačaj naše srce, očisti krv, ozdravi bolesne krvne žile, izliječi bolesne bubrge, mokraćne kanale, spolne organe, izliječi žlijezde i hormone, izliječi nas od bolesti želuca, crijeva, jetre i žuči. Liječi naša bolesna pluća, ukloni sve smetnje pri disanju. Sve što je u nama slabo, ti ojačaj. Sve što je nerazvijeno, ti razvij. Ukloni od nas svaku pošast i zarazu. Daj da budemo otporni na svaki pogibeljni virus. Hvala ti, Isuse, što će biti tako. Gospodine, u ovom trenutku donosimo ti, prikazujemo sve bolesnike koji su nas molili da se za njih molimo. Ti sve poznaješ, znaš od čega boluju i koliko pate. Molimo te sve i blagoslovi, ublaži njihove boli, povrati im zdravlje, izliječi od svih rana, imaj samilosti prema svima, budi im blag i milostiv. Sve te molimo ovo po zagovoru tvoje naše majke Marije, kraljice mira. Ti si nam nju darovao za majku i poslao je k nama. Mario, majko naša, moli za nas i zagovara nas kod svoga sina. Isuse, molimo te zbog slavije Oca Tvoga nebeskoga, blagoslovi, posvijeti, prosvijetli, oslobodi, iscijeli, izliječi, spasi sve nas. Sve bolesne, sve koji slušaju ovu molitvu i mole zajedno s nama, proslavi me svoga nebeskog Oca u svima nama, u svima za koje te molimo. Neka tvoje kraljevstvo istine i života, svetosti i milosti, kraljevstvo pravde, ljubavi, mira, dođe u naša srca i zavlada njima. Neka volja Božja bude s nama, neka se ispunjava. Neka volja Božja bude s našim obiteljima, s našim mladima, s našom djecom, sa svima koji su potrebni Bože ljubavi i mira. Daj nam sa svima dijeliti ono što imamo. Daj i nama i svim ljudima kruha svakdanjega, te ono što je za naše dobro i vječno spasenje. Ne uskrati nam to, dobri Bože.
Udijel nam milost kako bismo spremno praštali onima koji nas povrijede. Neka svaka napast bude što dalje od nas. Ako po nesreći pristanemo na napast, pomozi nam da se što prije oslobodimo. Izbavi nas od svakog zla, svih nevolja i muka. Daj da ispuni snagom Tvoga duha, u Tebi imamo život i to u punini. Daj mir svakom pojedincu i svakom narodu. Daj da rastemo u vjeri i ljubavi iz dana u dan. Ti sve možeš, hoćeš to učiniti, jer si Bog koji nas voli. S nama si uvijek. Bez Tebe ništa ne možemo, s Tobom možemo sve. Zato u Tebe vjerujemo, u Tebe se ufamo, Tebe iznad svega ljubimo, Tebe molimo. Budi uz nas, brani nas, štiti nas i vodi sigurnim putem spasenja. Isuse Kriste, sad te molimo po zagoru Tvoje majke da nam udjeliš blagoslov, da nam udjeliš mir. Zagorom naše nebeske majke Marije i svih svetih mučenika i blaženika, neka sve vas koji ovu molitvu slušate i molite, blagoslovi, posveti, izliječi na duši i tijelu i spasi se mogući milosrdni dobri Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Jedna mala stanka, poslušajmo jednu pjesmu. Svjetlost neba putuje kroz povijest, stoljećima dugim pobjedilo je tamu, svjetlivši živote mnoge jasno svima javlja, da živjeti se ne može bez istine. Mnogi puti u Rim nas vode, tragovima vjere, odjek riječi još se čuje oko nas posvuda, zidovi i nebo ovo svijetom glas pronose, da nas živi čovjek pravi, Krist među nam zabrani. Pod istim svjetlom svi smo, pod križem njegovim smo, pjevajući jednoglasno, Emanuel, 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 Emanuel. Velik dan što Bog nam dade, Krist je njegov sin, čovječanstvo novo je otkupljeno u njemu, pravi Bog i pravi čovjek, kruh je on života, svakom od nas, svojoj braći, daruje se zabrani. Pod istim svjetlom svi smo, pod križem njegovim smo, pjevajući jednoglasno. Svakom duh koji plodno rađa, duh koji vodi u budućnost, naručnicu crkvu, a Marijin pogled prati ovu zajednicu. Trenutak sad je proljeća, za promjene je vrijeme, danas novi dan je tu, početi se može. Gorivo i poletno, obnovljenim srcem, reći će svakom svoju, Isus je tu. Zabrani, pod istim svjetlom svi
51-godišnji Amerikanac Anton Boyle, rodom u blizini Bostona, bio je korak do smrti. Polovao je od raka bubrega, a potom se bolest proširila i na pluća. Riječnici su bili digli ruke i prolekli mu brzu smrt. On se dočio ovako. Godine 1999. dijagnosticirali se mi rak. Najprije sam imao rak bubrega i operiran sam. Ostane mi jedan bubreg. Mislilo se kako će operacijom sve to biti riješeno. 8 mjeseci kasnije otišao sam ponovno na pretrage i liječnici su mi otkrili 3 tumora u desnom plućnom krilu. Dalo su mi manje od 5% mogućnost da ću preživjeti. Nije mogla pomoći nikakva radijacija ni kemoterapija. Jedino je preostala operacija odstranjenje desnog plućnog krila. U to vrijeme moj prijatelj najbolji pitao me jesam li čuo za Međugorje. Sjetio sam se da je 10 godina ranije moja kći koja je studirala medicinu donijela knjigu iz Međugorja s nazivom Poruke Međugorske i dala je mojoj ženi svojoj mami. Moja mi je žena čitala poruke, no nisam na to obraćao posebnu pozornost. I nakon što me je prijatelj pitao o Međugorju, otišao sam kući i ženu pitao, što je zapravo Međugorje? Što si mi ono govorila? Što se tamo događa? Ona mi je kazala sve o tom mjestu molitve, ljubavi, mira i ozdravljenja. Tjedan dana poslije u rujnu 2000. godine, nastroje ja, muž žene sestre Kevin i prijatelj Robert, sjeli smo u zrakoplov i došli u Međugorje. Čim smo stigli u Međugorje, odmah su pozdravili Isusa u crkvi i odlučili su popeti se na križevac. Bio je kišan dan. Kada smo se penjali, pripovjeda on, bili smo umorni, osjećali smo jake bolove, pogotovo ja. Kao da mi je bilo sve gore i gore. Prsa su me jako boljela kao nikad do tada. Popeli smo se na vrh. Bili smo samo nas trojica na brdu Križevcu. Molili smo punim srcem da nam Bog oprosti sve naše grijehe i da nam pomogne ozdraviti. Nas trojica odrasli muškaraca, plačući smo molili. Osjetio sam da se nešto sa mnom čudno događa. Isus me je ozdravio. Artur svjedoči da je vrlo važno što bolje se pripraviti i dobro se ispovjediti. Svima se oprostiti, moliti Gospodina za oproštenje. On danas svjedoči kako je Bog dobar i kako sve naše muke nevolje okreće na dobro. Gospodine Isuse Kriste, u rane Tvoga presvetog srca stavljamo sebe, sve članove sve obitelji. Ponizno te molimo, prosti nam sve naše grijehe i učini naša srca po svojemu srcu blagom i poniznom. Molimo te da svojom pregocenom krlju prekriješ, ispuniš, zaštitiš sve nas, naše članove obitelji. Isuse Hriste, ti si jedini Gospodin i naš gospodar. Samo ti imaš vlast na svima nama.
Gospodine Isuse, opečati svom presvetom krvlju sve članove moje obitelji, prostore u kojima živimo i radimo, sve ljude s kojima se susrećemo i surađujemo, sva prijevozna sredstva kojima se služimo, sve izvore dohodaka i sva materijalna sredstva koja su nam od Boga namijenjena i koja već posjedujemo. Molimo te i se opečati svom svetom krvlju hranu koju jedemo, kao i vodu i zrak, lijekove koje uzimamo. Isuse, otkupi mene i sve članove moje obitelji od optužbi kojima nas zli optužuje pred Ocem. Otkupi nas od ljudi koje smo na bilo koji način povrijedili. Molimo te da u sve njih uđe tvoja ljubav, praštanje, zdravlje duše i tijela. Isuse, uli nam svoju ljubav da sve ljude, osobito za one koje teško prihvaćamo i one koji nas ne vole. Neka tvoja sveta krv Isuse slomi snagu svake naše navike među nama, svi negativni riječi, misli, želja, osjećaje, postupaka. Otkloni od nas posljedice negativnosti iz prošlosti. Po svojoj muci uskrsnuću čini nas otvornima za sve što nam želiš darovati. Neka nas tvoja krv opere i iscijeli sve naše rane. Neka snaga tvoje krvi slomi u nama i među nama sva negativna nasljeđa duha duše koja se žele prenijeti na nas od pokojnih članova naših obitelji. Isuse, svom svetom krvlju operi i otkupi kod nebeskog Oca sve nas, sve naše drage i mile, i uvedi sve njih, a i nas jednom, u svoju slavu. Tamo gdje će biti vječna radost, vječna sreća i vječno blaženstvo. Neka tako bude. Amen. Još jednom zazivam blagoslov svemogućega Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga na sve vas koji ovo slušate. Neka vas mir i Božji blagoslov prati svakoga dana u životu. Amen.